Ujutro uvijek platimo danak bogatom noćnom životu gradova kroz koje prolazimo. Tako smo i iduće jutro s mukom stigli do Golupca gdje se Dunav širi do neslučajnih razmjera i čuva, akumulira vodu za potrebe niza hidrocentrala. Trebalo nam je gotovo sat vremena da se cestama probijemo oko dunavskog proširenja. Stigli smo do srednjovjekovnog grada Golupca za koji je vezan čitav niz legendi. Isto tako, ako pogledate na drugu obalu Dunava, onda već gledate u Rumunjsku. No, vjerojatno najznačajnije jest da je Golubac početak ulaska u čuvenu Đerdapsku klisuru. Tek jednim okom na cesti, a drugim na obalama prirodnog fenomena zapanjujuće ljepote, divimo se najvećoj europskoj klisuri, onoj koju tvori Dunav. Road again. Just can't wait to get on the road again. Life I love is making music with my friends. I can't wait to get on the road again. On the road again. Going places that I've never been. Duga klisura, prelasci na rumunjsku pa bugarsku stranu, pa potom ponovni polusatni prelazak Dunava na trajektu i ulaska u Rumunjsku, sve to trajalo je gotovo 2 dana. Ceste i cestice istočne Europe su nas pomalo izluživale, ali cilj je bio sve bliže. Crno more gotovo se moglo osjetiti. Stigli smo u Rumunjsku, koja nas je dočekala gotovo prijateljski. Dobro smo se poznavali još od 2006. godine, kada smo se prošetali Transilvanijom. Niti 2 godine poslije Rumunjska nije ličila na razvijenu članicu Europske unije. Zaista nije. Nakon prelaska mosta kod kanala Crna voda, jedino sljedeće mjesto do kojega dolazimo je i kraj naše pustolovine. Luka Konstanca, najveća crnomorska luka i 4. po veličini u Europi, pored koje završava i put najveće europske rijeke. Spektakularno ušće Dunava. Grad Konstanca pak drugi je po veličini u Rumunjskoj i perjanica rumunjskog turizma. Mi smo stigli u jeku turističke sezone i naći hotel tada je bilo jednako čudu, no potraga za hotelom omogućila nam je pogled na grad koji je u stalnom sukobu starog i takozvanog civiliziranog prosperiteta. Sukob na sukobu, arhitektonski, prirodni, povijesni. Okosnica Konstance jest njena dugačka pješčana plaža oko koje su se nagomilali suvremeni hoteli. Sve podsjeća previše na Azurnu obalu, osim čistoće grada. A to je ova drevna grčka kolonija zaslužila. Blistavilo. Na kraju krajeva ovdje je skončao veliki rimski pjesnik Ovidije, protjeran iz rodnoga Rima. Teško se slavni gradovi Rumunjske, pa tako i ovaj, izvlače iz dugogodišnjeg zapostavljanja i bijede.
Duga je i burna povijest Konstance. A to se vidi na svakom koraku. Hrpa stilova, čudnovate vizure grada, spomenici za koje se sa sigurnošću ne može reći kuda pripadaju, a kamoli zašto su baš tu. Definitivno ostajemo pritvoreni. Konstanca se nakon duge povijesti našla pred zidom. Pred zidom kojega treba srušiti kako bi ponovno dobila svoj identitet. No, napustiti plaže i lijepi ljetni dan ostaviti kupačima sudbina je nas modernih Robinsona. Trebalo je još posjetiti krajnju dunavsku točku. Mjesto kraja, nekoliko kilometara od središta Konstance. Riječ je zapravo o kanalu koji iz delte Dunava konačno vodi do Crnoga mora i luke Konstanca. Naravno, pravi kraj Dunava gotovo je nemoguće naći jer je delta Dunava podijeljena u dvije rijeke, Čiliju i Tulčeu, i čini površinu od 4170 kvadratnih kilometara. Ipak, svaki putokaz u Konstanci dovede vas na ovo mjesto, koje je označeno kao završetak Dunava. Nakon gotovo 4500 km stigli smo do kraja. Tu završava Dunav i počinje Crno more. Tu završava i naša priča, a do neke druge... I prije nego vam zaista kažemo doviđenja, ipak malo kadrova, silne dunavske delte kroz koju nam je trebalo nekoliko sati vožnje. I koji kadar silnih željeznih vrata, džerdapa. I nesvakidašnji doživljaj glazbenih vodoskoka u čuvenom rumunjskom gradu Krajevu. I tako. Čudo do čuda. Slike do slike. Kraj do kraja. A sve povezano Dunavom. To je bila naša pustolovina. Onako kako smo doživjeli. Boža, Denis, Silvio, Šljusak, Stipa, Gumenik, Boris i Andrej. A kamo dalje? Ne bojite se putovanja. Bojite se stajanja.